U atraktivni prostor galerije romantičnog naziva Umjetnost osmijeha u Radićevoj ulici u Zagrebu za svetkovine Svetoga Valentina doplovila su bila kamena jedra ljubavi mladog magistra kiparstva Mate Turića, umjetničkog imena Mata Croata. U tom nazivu ima puno simbolike kojim se pokušava opisati motivacija ovoga autora da svoja kamena jedra, kojima je već uspješno zaplovio obzorima hrvatske suvremene likovne umjetnosti, usmjeri na vječnu i nikad do kraja spoznatu temu ljubavi, kako u uvodnom dijelu predgovora piše povjesničarka umjetnosti Branka Hlevnjak. Jer ljubav u koju je uplovio mladi kipar punim jedrima je najširi ocean nebeski, u kojem se jedre nadimaju od suosjećanja i radosti dijeljenja. U glazbenom intermecu svečanosti otvorenja izložbe nastupila je na gitari naša mlada glazbena nada Divna Šimatović. Gospodine Mate, vaši radovi iz mašte doplovili su u srce Zagreba. Ljubav kao nadahnuće? Pa naravno, da. Inače, to mi je baš palo, za Valentinovo, to mi je ideja pala da napravim, jedra u obliku srca. I to je zapravo došlo sasvim spontano. Meni je pala ideja, pa ja sam baš pitao vlasnicu galerije da bi napravio izložbu i svima se svidjela ideja i tako se zapravo srca došla u Zagreb. Kamena srca u srce Zagreba. Gospođo Hlevnjak, pred nama je ciklus radova Mate Croate. U predgovoru kažete da je on svoja kamena jedra usmjerio u temu ljubavi, zapravo u vrhunce slobode. Pa je točno, zapravo Valentinovo je bio neki povod, međutim činjenica je da Mata Croata nije shvatio ovaj poziv ovdje površno, nego je odlučio ove nove radove posvetiti ljubavi u onom jednom klasičnom smislu riječi prema vječnosti. Jel? Čak, rekla bih, dotaknuo se jedne teme poprilično teške, jer možete zavesti lako na površnost i na neku sladunjavost, ali to kod Mate nema. Čak i kada svoja jedra pretvara u srca, kada ih naslanja jedno na drugo, kada zapravo preuzima te standardne simbole koje se vežu na ljubav, njegovi su radovi elegantni, minimalistički, uvijek u onom profinjenom radu sa kamenom, sa materijalom u kojem se on jako dobro snalazi. Tija, da li ti se sviđa ova izložba i zašto? Ova izložba mi se sviđa zato što su srca slatka, lijepa i zato što imaju kao znak ljubavi. Gospođo Hlevnjak, možemo li na neki način reći da ovi radovi sugeriraju i dostojanstvenu vjeru u ljubav? Pa naravno, tri su one najvažnije duhovne stvari kod čovjeka, to je vjera, nada, a kažu najveća je ljubav. Prema tome, kad se dotaknuo teme ljubavi, Mata Croata je svakako dotaknuo to metafizičko, to duhovno i produhovljeno, iako ja moram reći da bez ljubavi ne bi bilo ni njegovih prvih ciklusa, jer je posvećenost kiparstvu, dakle umjetnosti, traži definitivno autora i traži da voli to što radi, a on to sigurno radi. Prihvativši izazov motiva ljubavi, mladi umjetnik Mata Croata je u svom prepoznatljivom rukopisu oblikovao čiste forme koje obradom, bojom, izgledom i kreativnošću sugeriraju profinjenu mekoću, toplinu i žar dijeljenja ili spajanja, kaže Branka Hlevnjak. Urezujući, zarezujući, lomeći, polirajući i vješto predočavajući svoje vizije, Mata Croata oblicima i strukturom ostvaruje doživljaj u kojem meko i grubo, puno i prazno, ulašteno i oporo čine skladnu cjelinu, prepuštajući svoje jedra imaginarnom vjetru, oluji i sreći ili nesreći, uvijek je sugerirao dostojanstvenu vjeru u ljubav. S jedne strane vezan za motiv, s druge potpuno slobodan u apstrahiranju oblika,
Mata Croata ostvario je i u ovom ciklusu radova onaj nužan balans motiva i nemotiva, karakterističan za postmodernu umjetnost. U čvrstinu kamena, koji je simbol postojanosti, čvrstoće i plemenitosti, unio je svjetlost tako da kamen oživi i zasja božanskom svjetlošću na pučini ljubavi. Dobro ti more, gospodine Mate.